Udahnuti zrak punim plućima. Zvuči nemoguće u današnje vrijeme zagađenosti zraka, oslabljenosti pluća i imuniteta. Možda zvuči teško izvodljivo, ali je moguće i to najnovijom metodom api inhalacija. Da bismo to dokazali, posjetili smo Api komoru Selimović u Tuzli, jednu od rijetkih na području Bosne i Hercegovine, a i prvu te vrste na području ovog grada. Obzirom na benefite ove komore, željeli smo provjeriti kako zrak iz košnice liječi bolesti respiratornih organa i pridonosi zdravlju čitavog organizma općenito. Api komora Selimović je napravljena po evropskim standardima i prva je te vrste na području Tuzle, tačnije smještena je u Gornjoj Tuzli. Vlasnik Api komore Eldar Selimović, inače student stomatologije, u razgovoru za Tata Brada TV navodi kako je skupa sa svojim ocem došao na ideju izgradnje Api komore nakon što su pčele dobili od Eldarovog Amidže. Ovako sve je to krenulo od Amidže, Amidža imao pčele, onda kad je on umro ostale su košnice. Ostalo je, ja mislim, jedna ili dvije košnice. Nama je bilo žao da to propadne, ocu i meni, tako da smo mi to preuzeli, baš nismo znali gotovo ništa o pčelarstvu. I malo pomalo smo se širili, ja sam imao problema sa sinusima i dosta me glava bolila, česte glavobolje, migrene i tako te stvari. Međutim, kako sam intenzivno radio sa pčelama, sve manje i manje sam imao tih problema. Onda smo pokušali da dođemo neku ideju, radili smo neka istraživanja preko interneta i to. I naletili smo ovako na jednu api komoru, mislim da je to bila prvo Rusija i Slovenci, poslije smo išli na Slovence, Slovenci dosta to radi. I tako da smo se odlučili da pokušamo nešto da napravimo, da priuštimo i našem stanovništvu jednu takvu api komoru. Ovako api komora je jedan objekat, znači izgrađen isključivo od prirodnih, to jest od drveta. Unutra su smještene, kod mene su smještene 4 pčelinja društva i 4 inhalatora koja su stavljena na ta pčelinja društva, znači pozadina košnice je u komori, to jest bude ispred vas. Prema riječima Eldara Selimovića, zrak iz košnica prepun je tvari iz okolnog bilja koje djeluju tamo gdje antibiotici ne mogu. Zrak se udiše izravno iz košnice, a taj zrak je mješavina peluda, matične mliječi, propolisa i nektara, odnosno svega onoga što pčela u prirodi nađe i unese u košnicu. Zrak je izuzetno dobar za one koji pate od alergija, astme, plućnih bolesti ili ukoliko je neko alergičan na pelud. Već sam vam prije rekao da to je ta zadnja strana košnice, znači pčele su ovdje u 2 nastavka, ja pčelavim sa LR košnicama. Gornja hranilica znači samo ima jednu mrežu. Mi smo ovako uradili komplet ploču preko košnica. Ovdje ispod inhalatora je rupa i tu je ta mreža, znači pčele su odmah dole. Procedura, znači, klasična je, kao kod klasičnih inhalacija. Sad, što se tiče inhalatora, imate i filtera. Ako je neko slučajno alergičan na polen, i to stavljaju se posebni filteri za polen, među 2 filtera, koji se kroz terapiju uklanjaju jedan po drugi. Što se tiče terapije, zavisi sve zbog čega je osoba došla. Popričate s osobom, uzmete anamnezu, inhalacije, vrijeme trajanja inhalacija i, kažemo, vezano za ove filtere, znači razlikuju se od bolesti. U prosjeku traju od 20 minuta do 40 minuta, čak nekad kod nekih težih slučajeva, to jest osoba sa teškim poteškoćama, kao što je ova hronična obstruktivna bolest pluća, na primjer, oni dolaze i po 2 puta dnevno. To bi, na primjer, dođu ujutru i predveče, odradi po nekih 40 minuta i rezultat bude dobar. Mada u većini slučajeva to bude, znači, jedna inhalacija u prosjeku nekih 30 minuta. To je jedini način da unosite sve pčelinje proizvode u jednom momentu, razumijete, u vidu aerosola. Znači, dobro je za poboljšanje opšteg stanja organizma. I sportisti, na primjer, kod povećanja plućnog volumena, to sam već spomenuo. Tako da dolaze su kod mene i sportisti, plivači i tako. Vidite, što se tiče inhalatora, ova 3 inhalatora su, znači, taj električni inhalator koji ispod imaju ventilator koji vuče zrak iz košnice. A, na primjer, tu imate jedan mali inhalator bez, znači, potiska zraka. E, tu je dobro, na primjer, da tu obično dolaze i sportisti, da oni sami uvlače zrak, jer ovdje osjetit ćete, kad budete probali, osjetit ćete kako zrak vam dolazi, znači ne morate se toliko truditi da vi udišete, a tamo morate se potruditi, onda povećavate kapacitet pluća. Tu budete s osobom, znači par minuta se inhalira i onda izađe iz prostorije, sjede i sačekate malo da vidite da li će biti neka reakcija, da li ste loše osjeća, ako je sve u redu, onda nastavlja tretman onako kako ste se dogovorili, znači samo u zavisnosti od zbog tegoba zbog kojih je došla, jel? I odradi tretman, opet ponovo ostane kod vas par minuta poslije tretmana, to je za prvi put, jel? Poslije to ide ono normalno. Svi smo upoznati sa blagodatima meda i njegovim utjecajem na naš organizam. Međutim, bolje dejstvo od unošenja meda u organizam ima udisanje zraka, odakle i potiče med, odnosno direktno iz košnica. Dokazano je da kod jednog dijela ljudi koji su alergični na pelud kroz 10 tretmana od pola sata dođe do otpornosti organizma. A kada je u pitanju sam tretman, u komori se sjedi pola sata do 40 minuta i vrlo je bitno duboko disati. Api komoru mogu posjetiti svi, čak i djeca. Tretman pomaže kod problema kao što je bronhitis, alergije, glavobolje i depresije, a vrlo je dobar i za sportaše. Ovako najčešće nam dolaze ljudi sa respiratornim problemima, tu su neki problemi sa sinusima, upale grla, kronične obstruktivne bolesti pluća. Međutim, ona također pomaže kod podizanja imunog sistema, kod depresije, relaksira, povećanje plućnog volumena kod sportista i u suštini zdravo, jer vi ovim putem api inhalacije unosite sve pčelinje proizvode u vidu aerosola. To je med, polen, propolis, čestice voska i čestice matične mliječe. Kod nas to baš još nije zaživilo toliko, ima dosta ljudi jer znaju, ali ima jako puno svijeta koji nema predstavu u stvari šta je tu, to jest kako funkcionira. U početku su usluge Api komore bile besplatne za sve korisnike, a sada se tretmani naplaćuju u simboličnom iznosu koji se koristi isključivo za održavanje komore. Eldar i njegov otac su maksimalno posvećeni i pčelarstvu, ali i Api komori. Cilj im je da pomognu drugima, ali i da osobe koje koriste api inhalacije budu zadovoljne. Prošle godine kad smo otvorili radili smo besplatno par mjeseci, nakon toga smo bacili neku simboličnu cijenu od 4 do 5 maraka po inhalaciji, a ove godine još nismo počeli raditi zbog ovog virusa koji je. Tako da u skorije vrijeme kad otvorimo bit će cijena vjerovatno malo viša, čisto za održavanje same komore, za održavanje inhalatora i to. Tu smo sa porodicom, svi skupa smo u tome, a što se tiče komore, ovako te košnice, pošto ne oduzimate ništa od njih, ne oduzimate med i to, pregledamo jednom u 10 do 12 dana, znate. Tako da što se tiče tih košnica, ta 4 društva, nema nekih velikih obaveza, jer služi samo za inhalaciju. Ko je prenio tebi to znanje i odnosno gdje si stekao to znanje? Pa najviše iz slovenačke literature, imate tamo dosta apiterapeuta, jedan od njih je Petar Kaps, uzeo sam njegovu knjigu, jako dobra knjiga, preporučio bi je svakom. I tako malo po internetu i tražite te neke informacije, sad ih možete jako lako doći do informacija i preko interneta. A literatura je, sad vam kažem, većinom iz Slovenije. Prošla godina, ove godine, ja kažem, nismo još počeli raditi, međutim, prošla godina ja sam bio prezadovoljan odazivom. Jako puno starijih, ali jako puno i mladih je došlo, ako ništa da proba. Imao sam i dosta slučaja, spomenut ću jednog čovjeka, koji je imao kroničnu opstruktivnu bolest pluća, baš nije mogao ni da, jedva je hodao, zadiše se jako brzo i poslije 10 inhalacija je došao sam s autom iz teočaka. Inhalacija iz košnice odlična je terapija za zdravlje i dugovječnost i predstavlja budućnost liječenja srčanih i plućnih bolesti, a u narednom periodu prema riječima Eldara su planirane još neke dodatne pogodnosti. Planirali smo uvesti, ima jedan isto vid terapije, noćenja u Api komori. Tako da smo to planirali ove godine da uvedemo, zato smo i napravili malo većih, da može stati krevet unutra i to je to za ovu godinu. Nabavili smo još jedan inhalator i to je to što smo mislili da napravimo to noćenje u komori. Nismo još u planu graditi drugu api komoru. Prilikom posjete ovoj api komori, pored uživanja u zraku iz košnice, imat ćete priliku popričati sa ljubaznim domaćinima, ali i boraviti u mjestu stvorenom za uživanje i opuštanje. Api komora je smještena u naselju Gornja Tuzla, a svi koji se žele podvrgnuti ovom tretmanu rezervaciju mogu izvršiti putem Facebook stranice Api komora Selimović.